Danas smo sazvali ovu konferenciju za novinare zbog zaista nevjerojatne odluke gradonačelnika Tomaševića da ukine sva ona stečena prava koja su imali korisnici mjere roditelj odgajatelj. Potpredsjednik Stranke rada i solidarnosti, Marijan Tomogat, zastupnik u gradskoj skupštini i članica stranke, profesorica, doktorica znanosti Gordana Rusa. Dakle, to što je pripremljeno kao prijedlog za sljedeću skupštinu zaista je najotvoreniji atak na korisnike mjere koju do sada koristi 5800 onih ljudi koji su potpisali rješenja za korištenje mjere roditelj odgajatelj. Ta odluka ili ta namjera nije samo atak na roditelje koji sada koriste tu mjeru, već je i prije svega vrlo problematična i upitna što se samog zakona i zakonskog temelja tiče. Ja ću moliti dr. Šterca da se kratko obrati i da zapravo pokaže kako je ta mjera dala vrlo aktivan i vrlo mjerljiv rezultat, a nije ono što zapravo govore sva, što govore ljudi iz Možemo. Izvolite. Dobar dan svima, lijep pozdrav, moja isprika, kasnimo zbog mene, ja sam zapet u prometu, s obzirom da idem iz zapadnog dijela grada iz Kušije ovdje. Ja sam njihov gost, meni je drago što su mene pozvali i konačno se mi u Hrvatskoj i u gradu Zagrebu trebamo navikavati da se o ključnim problematikama ne govori isključivo jedno s političke razine, da u tome ispred očiju sudjeluju znanost. Zašto? Zato što je cijeli ovaj koncept koji je rađen, rađen je u okviru, dakle, između ostalog i znanstvenog jednog tima i na koncu, jel, kad smo između ostalog radili to, predlagali mjere i tako dalje, puno je analiza napravljeno, pretpostavki, projekcija, jel, i tako dalje, modela i znali smo zapravo zbog čega idemo, ja bih rekao, prema ovoj mjeri. S druge strane, ovo je najvažnija problematika današnje Hrvatske i svako zapravo negiranje jednog ključnih problema Hrvatske sadašnjosti i budućnosti je, ja bih rekao, da je politički neozbiljno i tako dalje. Kad smo mi kretali ovu mjeru, dakle, nije to bila nikakva, da se razumijemo, politička pozadina toga, jel? Dakle, čak što više nije to bila niti inicijativa politike, nego je to bila inicijativa iz struke, jer smo rekli, ako Hrvatska nestaje pred našim očima, jel? A grad Zagreb je glavni grad Hrvatske, dakle, to je gotovo četvrtina ukupnog stanovništva, dakle, grad Zagreb mora početi pokazati Hrvatskoj kako se to izgleda treba napraviti. I obratio se, dakle, znanstvenicima i mi smo radili taj cijeli projekt i studiju objavili tako dalje. Ali što je bila osnova? Osnova je bila zapravo, počeli smo od toga, dakle, koje žene rade najveći broj abortusa u Hrvatskoj. Ja sam osobno otišao na kongres ginekologa u Osijek, jer to je njihova, dakle, priča, dakle, to je struka koja to je dosta koju zna i određuje. I onda su mi rekli da to čine žene koje imaju dvoje djece. Ja ću reći sa ostalim gradovima, sa Splitom, Rijekom, Osijekom i tako dalje, da se jasno pokaže kako kakav je odnos i što zapravo je ovo donijelo. I sad je tu mogao bi ja cijeli dan vama tu dakle, predavanja držati i tako dalje, ali bolje ne, jel? Tako da bilo kakva pitanja nema tamo tema, nema nikakvih ono, kako rekao, ono nezgodnih pitanja, sve je otvoreno, dakle ovdje sad dakle, odgovara znanost za ono što između ostalog je politika provela, a političke razgovore mi u ovoj problematici apsolutno ne prihvaćamo. Hvala. Ovo nije idealan, ja bih volio da se možda razgovaralo o proširenju ove mjere ili neke demografske mjere, međutim, kao što je rekao profesor Šterc, mi smo prije nekih 6 godina imali zaista jedan cjeloviti tim koji je pripremao ovu mjeru utemeljenu na znanstvenim postignućima i prije svega u timu su sudjelovali znanstvenici pored profesora Šterca i profesora Raka i Strmota, tako da zaista se ne radi o političkoj mjeri kako mnogi govore, a posebno se želimo graditi od uvredljivih riječi i tonova koji su ovih dana izrečeni prema majkama i očevima, prema roditeljima, odgojiteljima koji to najmanje zaslužuju. No, ovo što se događa kada je u pitanju ovako jedan brutalan napad na najranjivije skupine zagrebačkog društva, a to su djeca i to su obitelji, je nešto što ni u snu nismo mogli očekivati.
Tako da, pored, evo, de facto ukidanja mjere roditelj-odgojitelj, koja nije bila u predizbornom programu, gdje se najavljivalo da će se možda obustaviti širenje broja korisnika, ali nikako ukidanje ove mjere, i ono što nas je također usuknulo ovih dana, da se i pomoć za opremu novorođenčadi, recimo za treće i svako dalje dijete, umanjuje za više od 20 puta. To je nešto što zaista je šokantno. Ja ovim putem još jednom pozivam u ime Stranke rada i solidarnosti gospodina Tomaševića da povučete svoje odluke iz javnog savjetovanja i sa sjednice Gradske skupštine. Zašto da povuče? Zato što je gospodin Tomašević jako predložio jako štetne odluke, ali je pokazao i neku svoju dosljednost u povlačenju svojih prijedloga. To je recimo reterirao kad su u pitanju stipendije, kad je u pitanju Srebrenjak, kad je u pitanju ravnateljica muzeja grada Zagreba koja je izabrana protuzakonito, i u niz drugih slučajeva, pa evo ja toplo očekujem da će reterirati i kod ova svoja dva prijedloga.